Sve vas najljepše pozdravljam. Evo, upravo je završila 20. sjednica predsjedništva, koju smo održali sukladno dogovoru s 19. sjednice. Ovo je bila sjednica užeg predsjedništva, dakle predsjednik i potpredsjednici Hrvatskog sabora. Tema je bila kako unaprijediti rad plenarne sjednice Hrvatskog sabora s obzirom na zadnjih nekoliko dana i vrlo burne rasprave koje su često završavale opomenama, čak i isključenjima pojedinih zastupnika i zastupnica sa plenarne sjednice. Dakle, stavili smo u fokus poslovnik Hrvatskog sabora, kako temeljem tog poslovnika rad učiniti boljim i kvalitetnijim, i zaključili smo otprilike sljedeće. Dakle, ulazimo sada u drugu polovicu mandata i naravno da je mijenjati poslovnik u drugoj polovici mandata uvijek teže, jer će sasvim sigurno biti prigovora da se to čini sada ako se ide u sužavanje određenih prava zbog izbora, i ne bismo željeli mijenjati poslovnik tako da bilo tko ima osjećaj da je zakinut, da se umanjuje pravo govora, demokracije, demokratičnosti rada, plenarne sjednice, tako da smo svjesni da je u drugoj polovici mandata otežano mijenjati poslovnik, ali isto tako smo svjesni da bi Sabor kvalitetno radio, da će trebati napraviti određene promjene, i dogovorili smo se da nastavimo tu raspravu, dijalog, kako bi došli do određenih promjena i obrisa budućeg poslovnika koji će vjerojatno biti donesen možda onda u idućem mandatu Hrvatskog sabora. Dakle, rasprave, to je nekako zajednički zaključak, sve manje idu u smjeru analize ponuđenog zakona o kojem se raspravlja. Sve je više rasprava koje nisu fokusirane na točku dnevnog reda, nego odlaze u smjeru međusobnog, pa i vrijeđanja. Nažalost, vrlo često zastupnici i zaborave koja je stvarna tema i koja je rasprava. Trošimo jako puno vremena na neproduktivne rasprave, repliciranja, povrede poslovnika, i za razliku od nekih parlamenata koji su jako fokusirani upravo na točke dnevnog reda, vrlo često limitiraju i samo trajanje pojedinih rasprava, naš Sabor uglavnom ima, pa i dio je to određene tradicije, za cilj da se kroz svaku točku vode uglavnom vrlo slične rasprave o aktualnim političkim temama. To je isto tako i legitimno i ništa tu nije problem, ali je pitanje da li je možda zbog toga i popularnost i rejting Hrvatskog sabora nizak, jer građani procjenjuju da smo nedovoljno usmjereni na ono što je meritum naših točaka dnevnog reda, na zakone koje bismo trebali donositi, a vrlo često dominira u stvari ta politička svađa, političko nadmetanje koje vrlo često izlazi izvan okvira onoga što je demokratski i što je civilizacijski prihvatljivo. Ali dobro, zaključno, dakle, drugi je dio mandata, mijenjati poslovnik je teže nego što bi bilo ranije, međutim, svjesni smo da treba činiti određene promjene u poslovniku i da bi bilo dobro raditi obrise novog poslovnika najvjerojatnije za idući mandat. Ono što se svima iskristaliziralo kao možda najveća prepreka za kvalitetni rad, kao razlog za te brojne stegovne mjere, je zlouporaba instituta povrede poslovnika. I vjerojatno je preko 95% opomena koje zastupnici dobivaju, razlog je upravo u tome što se taj institut povrede poslovnika zloupotrebljava. On u stvari se niti ne koristi da bi neko ukazao da je povrijeđen poslovnik, nego se on koristi kao replika. I iz tog razloga zastupnici dobivaju opomene. Dogovorili smo se, bilo je različitih mišljenja, uputit ćemo sada dopis klubovima zastupnika gdje ćemo ponuditi tri opcije koje su se nama iskristalizirale kao opcije, naravno uz mogućnost da klubovi predlože i četvrtu ili petu, kako već ko gleda na to. Dakle, ideja je da ili ostane ovako kako je, dakle da se povreda poslovnika zloupotrebljava i dalje uz opomene onda predsjedavajućih. Druga je ideja koju je iznio potpredsjednik Radin, da se financijski kažnjavaju oni koji kontinuirano i namjerno krše poslovnik. Nismo išli u detalje, ali dakle opcija je financijsko kažnjavanje.
I treća opcija je da se povreda poslovnika kao institut ukine, dakle da više zastupnici ne procjenjuju kada je netko prekršio poslovnik, nego da to isto tako bude nadležnost predsjedavatelja sjednice Hrvatskog sabora. To su tri opcije, uputit ćemo ih sada prema klubovima zastupnika da vidimo kako je dominantno mišljenje, kako je većinsko mišljenje, pa ćemo onda nakon toga pristupiti ili eventualno promjeni te odredbe, promjene poslovnika, ili ćemo nastaviti raditi ovako kako smo radili i do sada. Svjesni da to nije idealan način. Raspravljali smo i o drugoj vrsti problema koje imamo, a to je neprihvatljiv govor koji se pojavio unazad nekog vremena, dakle gdje su pojedini zastupnici iznosili, govorili, ajde reći ću ovako, na način koji nije primjeren parlamentu, koji nije primjeren Hrvatskom saboru, gdje su koristili ili osobne uvrede, dakle gdje su išli s uvredama na osobnoj razini, ili su u svom govoru koristili formulacije koje su bili na rubu govora mržnje. I postojalo je nezadovoljstvo jednog dijela zastupnica i zastupnika da se neadekvatno sankcioniraju ti zastupnici. Gledali smo odredbe poslovnika i zaključili smo da je kažnjavanje zastupnika u stvari pravo predsjedatelja. Dakle, on mora procijeniti je li nešto opravdano kazniti ili nije. I vrlo je teško, tu je vrlo tanka linija u nekim situacijama pogoditi da li se radi o politički grubom, oštrom govoru ili se radi o nečem što izlazi izvan okvira samo političkog govora, već predstavlja uvredu ili čak i govor mržnje. Dakle, tu nemamo jednostavnog rješenja. Ostavit ćemo i dalje da to bude pravo predsjedatelja da procijeni kada je nešto učinjeno izvan okvira poslovnika i da dade i sankcionira, dade opomenu, sankcionira zastupnika, a zastupnik se naravno može obratiti onda Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav i tražiti za sebe pravdu kako on misli da bi ju trebao dobiti. Pritom, naravno, odlučili smo se još jednom pozvati sve zastupnice i zastupnike da koriste i oštar i grub politički govor, ali da izbjegavaju one formulacije koje jesu govor mržnje, koje jesu uvrede na osobnoj razini i koje krše posebno članak 240. Poslovnika Hrvatskog sabora, gdje se traži da se u slučaju takvog govora automatizmom onda dade opomena sa oduzimanjem riječi. To je oko toga. Najavljujem isto tako 8. listopada dan Hrvatskog sabora. Nakon nekog vremena zbog korone nismo imali dan otvorenih vrata, a evo sada ćemo ponovo otvoriti Hrvatski sabor za naše građanke i građane i 8. listopada u subotu, već sada pozivam, a naravno to ćemo učiniti još nekoliko puta u ova dva tjedna, pozivam naše građane da dođu ponovo u Hrvatski sabor, da razgledaju prostore Hrvatskog sabora, da se sretnu ovdje sa zastupnicama i zastupnicima i da porazgovaraju o temama koje ih zanimaju. Evo, toliko.